Nešto sam bio načuo da je Fran Brodić ozlijeđen, to jest da ima nekakvih problema na početku ovog dijela sezone. Koliko je tu istine, ne znam, s obzirom da je protiv Lokomotive u prvoj međusobnoj igrao 45 minuta i ušao je protiv Gorice za njih 10-15, tako da sumnjam da bi ozlijeđenog igrača protiv Gorice koji si razmontirao uvodio za zadnjih 10 minuta. Što je s njim? Tu je od zime, otišao je iz Varaždina, protiv Lokomotive ti treba pobjeda, ne ulaziš u igru. Istra... Ti pratiš NBA. Navijaš za Knicks, ali dalje pratiš NBA. Ovo je zvučalo pogotovo sad navijam za Knicks, kada mi je došao babo. Tako je. Sad pogotovo. Je li možeš imati 3 ball handlera u igri u isto vrijeme? Možeš. A onda ćeš biti... Možeš, Brooklyn, ali nećeš biti dobar. Bićeš Brooklyn od prije par sezona. Nećeš biti dobar. Da. Upravo to je ovaj poanta. Imaš Bruna Petkovića. On je taj koji će spušta se u među liniji. On je taj koji će razigrat. On je taj koji će nešto napraviti s tom loptom. Fran Brodić je sličan igrač. Fran Brodić isto voli loptu u noge, Fran Brodić isto voli podvalit, razigrat, izvući se u međuliniju, dupli pas. Ne vidim šta točno bi on donio u ovim trenucima kad je Petković tu. Sa drugačijim profilom igrača. Eto, sad je ušao Kulajnović. Sandro Kulajnović i dobivaš opet onu neku prisutnost u kaznenom prostoru, dobivaš metu za visoke lopte, dobivaš snagu ako hoćeš u duelu, dobivaš neko ko će raskrčiti prostor za Petkovića. Tako da ono, nije mi to nelogično da on nije dobio minutu. Nelogično je da su ga oni uopće dovodili ako je Petković tu. Mislim da njega treba da su to utakmice u kojima ti Drmić sa pola noge može dati više nego većina igrača u Hajne. Uključujući Brodića. Brodić je meni odradio fantastičnu sezonu i ovu u Varaždinu. Ona prošla kad je bio uklopljen u tu igru koja se vrtila oko Teklića, to je isto fantastično kako dobro barata loptom, kako je racionalan svemu šta radi, ali za ovakve utakmice, za situacije kad već imaš jednog takvog igrača, ja mislim da je Drmić prerano otpustio.